Da li je cake od Pancake Swapa jedna dobra prilika za shopping u ovom trenutku? Želim pitati i vas da mi vi kažete što mislite slobodno dolje u komentarima jer ovo što se sada dogodilo mi je baš zanimljivo i želim da skupa pogledamo što bi se tu uopće sad moglo događati, zašto se ovo dogodilo, zašto ovaj dump, zašto ovo potonuće ovoga projekta. Vidjet ćemo sad sve u par minutica. Vi ste na kanalu kripto teme, dobrodošli. Ništa na ovom kanalu naravno nije financijski niti kripto savjet. Kripto tržište je rizično, uvijek morate na vašu vlastitu odgovornost donositi odluke što ćete kupovati, što ćete prodavati, kad ćete kupovati, kad ćete prodavati. Ovdje je sve samo informativnog karaktera. Kažem neko svoje mišljenje, pokazujem što radim, što kupujem, u biti ne pokazujem što kupujem, to pokazujem u videima za za članove, što kupujem, što prodajem, kad kupujem, kad prodajem, tamo smo malo u dubljim analizama, međutim, sve ostalo je samo moje vlastito mišljenje i evo vam još jedno moje mišljenje, a zanima me što vi kažete, ipak dolje u komentarima, da li vi možda mislite da bi ovo bila dobra prilika za kupo kupovati sada cake od Pancake Swapa u svemu ome što mi se sada dogodilo. Pogledajte vi ovo ljudi moji, samo danas 9,82% je pala cijena. Pogledajte koji dump u jednom trenutku se dogodio danas u 24 sata sa 3,377 na 3, zarez. 0.4. Za one koji možda ne prate, za one koji moja, možda ne znaju, jedna od najvećih, jedan od najvećih deksova na svijetu, znači Pancake Swap ima 1 milijon i 200 tisuća korisnika. To su ozbiljne brojke. To nije neka mala, mali deks sa 200-300 ljudi koji koriste, pa ajme majko što ćemo. Ovo je velika, velika i organizacija i kompanija i tako dalje. Pogledajte na 7 dana, na 7 dana, na mjesec dana, Znači, sve je bilo stabilno, sve je bilo super. Najavili su V3 izlaze V3, šta će se događati, kako će se priča razvijati. Na, pogledamo na 3 mjeseca, znači evo u biti vam pogled sve gdje su bili. Znači, oni su bili na svom vrhuncu na 42 dolara. Na 42 dolara i sada pad jedan veliki pad tu dolje. Zanima me što vi mislite o ovoj priči? Što vi mislite da li je swap mrtav? Da li dolaze neki novi projekti, nove ideje, nove vizije, novi deksovi iz početka, da li je, da li je interes ulagača uopće za ovu priču splasnuo, ne da im više ne vjeruju, jed, nego jednostavno nemaju oni, možda, možda, možda ljudi zaista misle da je nemoguće više da se on nikad vrati gdje je bio i tako dalje i možda računaju radije će sada ulagati u neke nove projekte, neke nove priče, neke nove deksove na ko zna kojim blockchainovima i tako dalje i da onda znaju ako su ga našli na početku, ako su ga našli prije ostali, kako su ga našli dok ima svega par tisuća holdera, mali market cap i tako dalje, da ipak vide tu neku svoju bolju i veću priliku za uhvatiti x2, možda x3 i tako dalje. Da li mnogi sumnjaju u ovu priču? Da li nam je ovo što se danas dogodilo jedan pokazatelj? ili se radi samo o eto trenutku na tržištu i Pancake Swap će se i dalje oporavljati i nastaviti tamo gdje je bio. Teško je išta prognozirati, teško je išta pogoditi. Zanima me vaše mišljenje, naravno napišite ispod što mislite i mi se naravno vidimo uskoro već u idućem videu.